Kuži čovječe, e, gle, nešto sam pekne, zed. Gle, nešto je dobar. A tako i vučiš vodu, ako ti se i onaj popišala ovu šalicu. Ja ne pijem kavu. Ja kako ne piješ kavu ako si naručio? Nisam ti sjećao. Ja bez kave ne mogu živjeti. Kave i cigarete su ono osnovno. Ja se ne mogu prebuditi bez kave, majke mi ne. Osoblje! Oj! Pa čekaj malo, gdje ona cura koja je prije radila tu? Umrla je. Čekaj. Od kave i cigarete. Bijele općinjice. Evo šta mislim o toj Kaji! Konobar! Vi novi pekni se gospodine. Što lažete, to je ta ista kava i ta ista. Što lažete? Zašto bi lažete? Ja sam ispunio ono, svoje dane mladosti i sada je vrijeme da budem zrela ličnost koja pomaže mlađim ljudima koji divljaju da ne razbiju glavu i ostanu živi, da bi oni jednog dana mogli pomagati novim mladim ljudima da ne razbiju glavu i ostanu živi. Ali nije još cigareta na ovom sadu. Edić! Idem po pivu.